Bok ljudi, Marko, da konačno se vraćamo u karijeru sa Nottingham Forestom. Deveta pozicija je ona na kojoj smo stali na prošloj epizodi. U novoj krećemo sa Fulhamom, klubom protiv kojeg ćemo simulirati tu utakmicu jer su 23. Nakon njih imamo malo ipak jednu ozbiljniju utakmicu protiv Sheffielda koji su ispred nas zapravo dva mjesta. Idemo odmah početi sa Fulhamom da vidimo kako ćemo igrati protiv njih. 9. ili 23. pul, 9. ili 23. klub na tablici. Ko će imati više sreće, već je Traore dobio žuti karton. Sjajan početak u prvoj minuti. Odmah požutit. Ništa očito od prvog dijela. Drugi dio, 60 minuta. Odrađeno je u 70. Lišća je zabija za 1-0 i dovoljno izgleda će nam to biti. Nije Bog zna kako uvjerljivo protiv tima koji je i World 2 tjedna ozljeda, koji je na samom dnu ove tablice i sad imamo taman ispred klub kojim bi trebali hvatat. Malo smo se popeli na 6. zapravo. Kamo je onda Sheffield? Sheffield je pao na 10. mjesto, nisu dobili tu utakmicu. Da vidimo samo prije utakmice šta nas čeka u biti nakon Sheffielda, derbi, a zatim i Burton Albion. Na kojoj su one mjestu? Derbi naravno obavezno igramo, a Burton Albion 23. trenutno sad oni drže. Idemo s ovom postavom, jedino ćemo tu Worrella i vidjeti još nekog možda zamijeniti. Evo nam početka domaće, dakle utakmice, nije baš popunjena na stadion. Ali šta je tu je, protiv Sheffielda, dakle klub pao je na 10. mjesto, bili su 7. Nisu baš se proslavili u prošlom kolu, a nismo ni mi. Mizerna pobjeda protiv sada trenutno zadnjeg, posljednjeg u ligi. Evo tablica, dakle kako to izgleda i sada vidimo postave jedne i druge ekipe. Ide prvo naša postava, nastavljamo i dalje sa Murphyom i Veliosom naprijed. 4-4-2, dakle. Nema nam Ličaja ovdje na desnom beku, Darikva je tu, lijevo Traore. Smith na vratima, nažalost ozlijedio nam se Worrell, pa je tu Figueiredo. Sada vidimo Sheffield, nisam baš upoznat s njihovim igračima, samo da vidim kako to izgleda. 5-3-2, zapravo. Vidjet ćemo kako će to funkcionirati kod njih. Idemo početi sa susretom. Colbeck, dobro presječeno. Velios ostavlja to za McKay. McKay je previše tu igrača jednostavno. Evo nam Bouchalakisa, da vidimo njegov potez. Sjajna lopta, Velios. Ovo je inače nešto što Velios bi pospremio, koliko se dobro sjećam. McKay pa opet Badlock. Dva puta smo im sad loptu vratili i bit će promašaj. Dobro od Darikve, sjajno se sada oslobodio Dejaga, ide to u peterac, ali izbacit će to igrači Sheffielda u korner. Traore. Traore ostavlja na kraju ispada sam sebi na udarac u lopte do McKaya. 1-0, 33. minuta. Malo outdatano slavlje, ali šta je tu je. Još jednom Traore gotovo sam sebi je prekrasno namjestio tu loptu. Koja je na kraju ipak stigla do McKaya i McKay jednostavno sjajno se snalazi i posprema to pokraj vratara i jednog od igrača Sheffielda u mrežu. Za izvrsno naše vodstvo. Drugi pogodak McKaya tek u ovoj sezoni. McKay dobija loptu, McKay je u punom šprintu, da vidimo može li dati dobar nabačaj. McKay nije to loše, ali to je pokraj gola. Bouchalakis, Velios natrag do Bouchalakisa, da vidimo njegovu loptu na drugu stranu Dejaga i to je bilo u blok. Nesretni blok i odnose loptu igrači Sheffielda, skoro je vraća Colbeck, ali to je, ja mislim, kraj prvoga dijela. 1-0 prednost, 33. minuta. McKay je se sjajno snašao iz one situacije, iskoristio to za naše vodstvo.
Colbeck, da je to za Mekea, Mekea je Traore, sad malo kružimo, oslobodilo se puno prostora, Bučalaki su brani mur, natrag opet, ovo sad ide kroz sredinu, da vidimo Murphy, malo je to ipak previše igrača, sad se tu malo oslobodilo za Veliosa, brani mur, i još jednu našu sjajnu šansu, sjajno uzeta lopta, Colbeck, nije ovo loše, čeka se prolazak Keša koji je tek sad ušao, ima energije koliko hoće, da vidimo ovo, Keš, i kakav loš pokušaj na kraju, ta lopta nije išla ondje gdje je trebala, imamo samo korner. Možemo vidjeti da Smith nije imao intervenciju, zapravo u ovoj utakmici velio s glavom, još jedno mur. Izgleda da je mur nekakav svjetski vratar i sad smo slučajno izveli, jesam dva put stisnuo kod izmjene. X ide kontra, primimo li mi sad gol iz ovog. Clark, sreća što je vratio tu loptu prema natrag, pokupit će to Smith. Smith baca prema naprijed, imamo li vremena, nemamo, samo 1-0, trebalo biti puno više koliko smo situacija imali pred golom, ali vratar jednostavno nije dopustio ništa dalje ovog jednog pogotka. Igrač utakmice, jedini strijelac, McKay. Nevjerojatno je da mi nakon dvije pobjede skočimo na treće mjesto nakon onakvog katastrofalnog početka sezone. Dakle, trenutno smo treći na tablici, slijedi nam Derby County, 10. mjesto, isto mjesto koje je držao Sheffield prije ove malo prije utakmice, koje je sad pao na 15. mjesto. Idemo ništa, odmah na Derby County. Evo nam početka utakmice, ovdje smo kao gosti protiv Derby Countya. Sad ćemo odmah preskočiti do postava da vidimo, evo još i tablica, dakle razlika od samo 3 boda, a 7 mjesta nas dijeli. A sad idemo vidjeti postave da vidimo kako će to izgledati na terenu što se njih tiče, to nas najviše zanima. Da, nisu mi ni ovdje neki poznati igrači, ali to će biti 4-5-1 ili ipak 4-2-3-1 što se njih tiče. Malo otvorenija postava definitivno s obzirom na onu Sheffieldovu koja im nije bilo od koristi. Ovdje bi mogli imati više problema što se tiče defanzivnog dijela. Kod nas se postava nije mijenjala, barem ja mislim da nisam ništa promijenio. 4-4-2, opet je to isto. Vratio nam se Worrell, ali još uvijek nije u potpunosti spreman sa tom njegovom formom, tako da je još uvijek na klupi. Darikva Traore, zadnja utakmica sjajno, jedan i drugi, pogotovo Darikva, aha, ne valja onda ne umanjivati Traore ako je sjajno probijao stranu. Sjajno presječena lopta, Veliosi, nema udarca kod Veliosa. Lawrence nabacuje, Traore čisti, McKay je pa Colbeck, mirno prema naprijed, teđe ga Murphy je pa Velios, oslobađa se prostor za Buća Lakisa, povratna lopta, Velios, kakva obrana, McKay, ja ne znam šta se događa s mojim igračima, malo prije Murphy je udarac, sad McKay je pokušaj dodavanja te lopte glavom, pomaklo se samo milimetar od njih. Kakav sad gadan start na McKay-u je to bio, Darikva. Deđa ga, da je to u prostor Bučalakis, nije to loše. I naravno da će moj igrač umjesto prednjim dijelom glave tu loptu pokušati udariti zatiljkom u potpuno krivom, odnosno potpuno suprotnom smjeru. Sjajno. Murphy još jednom gubi loptu i mogao bi nas Murphy napustiti sad na poluvremenu. Daćemo mu još 5 minuta drugog dijela, onda izlazi van. Ledley, pa Jerome, nije Colbeck to uspio zaustaviti, kakva sad sjajna obrana zapravo Smitha, traljavost u obrani, niko nije išao tu u blok. Velios, da je to odlično, sad ovo izgleda, Britcat, ali zato Britcat umjesto da gađa drugu stativu, očito se odlučuje sam pokušati pogoditi prvu, a pogodio je tamo onu šipku skoro koja drži mrežu nategnutom.
I to je kraj. 90 minuta je gotovo, 0-0 s Derby Countyjem. Nevjerojatno kako zanimljivi rezultati utakmica, ona simulirana 1-0, zatim pobjeda od 1-0 protiv Sheffielda, ovdje 0-0. Na jedan od vaših komentara poslao sam skaute u Brazil, sad došli su nam prvi rezultati, ovo sve ništa, evo ovog ćemo ostaviti još jedan mjesec skautira da vidimo konačno ova dvojica koliki će konačni zapravo otprilike potencijal, barem dva mjeseca da ih skautiramo bit. Ovo sve ostalo zapravo odbijamo, dvojicu dakle ostavljamo tu. Burton Albion je naš idući protivnik, popeli su se čak na 20. mjesto u međuvremenu. Dakle, Albion, Burton je naš idući protivnik, ovako ćemo igrat i idemo vidjeti koji nam rezultat donosi ova utakmica. 5-3-2 igra Burton Albion. Traore iz 11 terca, 17. minuta, postiže pogodak, Allen izjednačuje. Evo 60 minuta će proći. Davol povećava to na 2-1. Posljednji trenuci, 2-1 pobjeda protiv Burton, opet je to slabo. Opet je to jako slabo i sad imamo Carabao Cup protiv Chelsea. Osmina finala, nevjerojatna kakva utakmica nas sad tek očekuje. Evo nas konačno u dijelu natjecanja koje znači nešto, osmina finala jednog dosadnog natjecanja Carabao Cupa. Na neki način uspjeli smo izbaciti Tottenham, sad nas očekuje Chelsea. Opet, pogledajte koliko nas je lakših zapravo protivnika moglo tu dočekat, nije. Nego jedan Chelsea i dakle sada vidimo samo postave. Da vidimo postavu Chelsea, Caballero, Zapacosta, nisam stigao tu vidjeti. Giroud i Morata naprijed, Kante, Bakayoko, Drinkwater, Alonso, Azpilicueta, David Luiz, Christensen, te Zapacosta, te na vratima Caballero. Niti malo nas se očito neće poštediti. S druge strane mi potpuno nekakvom čudnom postavom. Zato što nas u idućoj epizodi očekuje Hull koji je na drugom mjestu i možemo ga stići bez ikakvog problema. Samo nam treba pobjeda protiv njih, pa evo malo... Malo je tu ipak ovih šta inače igraju drugu postavu, uključujući evo Tomlin koji može igrati naprijed, a zapravo je napadački vezni. Morata već je ovo jako neugodno, Morata će ipak promašiti ovu situaciju, Smith... Koliko se god ispružio, ne bi dohvatio to da je bilo u okvir. Alonso, Giroud, Hobbs je sad spasio, ja vjerujem, gol, ali samo za trenutak i Morata će uspjeti promašiti. Pritka uzima loptu Kanteu, to se ne viđa nikako često, Brereton, pa Tomlin, dobar udarac, brani to Caballero. 45. minuta je tu, evo nam Morate, ovo je prošao bez ikakvog problema. E ipak treća sreća za Moratu, zabija pogodak. Apsolutno bolja strana su bili ovo prvo poluvrijeme, ali smeta mi što je to bilo u 45. minuti. Start je kao totalno promašen, bez obzira je li namjera bila na loptu ili na noge, svejedno će on to promašiti skroz i pustiti zapravo Moratu koji će to nonšalantno s jednom nogom samo proći. I zabit pogodak, kraj prvog poluvremena, 1-0 za Chelsea, Osborne. Sjajno sad Brereton za Keša, Keš iz ove situacije, ali Keš nema pravi udarac Morata. Natrag do Fabregasa, Osborne, bit će prekršaj u iznimno opasnoj zoni. Smith ili Marcos Alonso, jasan odgovor smo dobili odmah. 2-0 za Chelsea, 69. minuta, sjajno je pogodio ovo Alonso. Sad ćemo imati priliku to još jednom vidjeti. Mm,
nije to bilo ni toliko zapravo precizno koliko je naš Smith kratak. To mi je također neko rekao u komentarima da je nije baš jednostavno tolike visine naš Smith da bi ovakve stvari mogao braniti. I upravo to sad i vidimo, ali šta ćemo kad nemamo bolje golmana, ovaj Smith bar ima bolje reakcije nego Pantilimon koji je inače živi očaj. Čisto sumnjam da više iko ima snage od mojih igrača. Keš, da je to za Tomlina, Tomlin, možemo li ublažiti to? Kako spore reakcije ovog Brereton-a, nije ni čudo što više nam nije u prvoj postavi. Tragedija stvarno je njega imati naprijed, iako ima još uvijek potencijal, izgleda jer je relativno mlad. Chelsea prolazi dalje, nismo imali jednostavno onakvu čvrstoću prema natrag kao protiv Tottenhema, razlog tomu je upravo bitna utakmica u ligi koju imamo. I za ove, malo smo poštedjeli par igrača, i to nas je očito koštalo u osmini finala ovog Carabao kupa. Apsolutno zaslužena pobjeda Chelsea-a, to je bez dvojbe, i zasluženo igrač utakmice Marcos Alonso. Tu naš put završava, 2-0 od Chelsea-a, ovo su ostali rezultati. I tu ćemo zapravo i završiti epizodu, rekao sam u drugoj, odnosno u idućoj epizodi nam stiže Hull. Nakon toga također imamo bitnu utakmicu protiv Redinga, igramo dakle iza Hula. Ali eto, ako vam se ova epizoda svidjela, ostavite like i subscribe-ite se ako ste novi na kanalu, pa se vidimo u sljedećoj.